Pa predsjednik stranke onog trenutka kad se kandidira na unutarstranačkim izborima se zapravo kandidira za premijera. Mogu biti nekakve iznimne situacije kada stranka odluči ići drugom strategijom, mi o tome razgovaramo, ali ispričavam se, ja ne bih unutar stranačke razgovore koji su vođeni vrlo iskreno prepričavala na konferencijama za novinare, niti smatram da je to nešto što hrvatsku javnost previše zanima. Mi smo stranka u kojoj imamo različita mišljenja i to je dobro. Nije dobro da svi mislimo isto. Ili da moramo misliti isto. Ili moramo misliti isto. Ali i nemam čak i ništa protiv toga da netko tko ima drugačiji stav odluči kad je iscrpio sve mehanizme unutar stranke da to podijeli s javnošću. Ali pod imenom i prezimenom. Budi faca, pa reci što misliš i stani iza svojih riječi.